se javio za riječ. Ne, ne. On će kasnije. Si se javili? Poštovani kolege i koleginice i kolege i poštovani mediji, u ime stranke HRAST podržavamo prijedlog gospodine Siniša Bosanca. Ono što bih ja htio ovdje reći jest da bi bilo dobro, to je velik novac, to je oko 60.000 kuna na godišnjoj razini, i bez ikakvog politikanstva bismo jasnu poruku poslali građanima grada Koprivnice da smo s njima, znači da u ovoj teškoj financijskoj situaciji da se taj novac može i da se stranke odiču tog novca za korist građana grada Koprivnice. I vjerujem da bi se iznašao model i način kako bi se taj novac mogao rasporediti, pogotovo što imamo, vjerujem, dobru, evo gospođa Snježana Jovanović, vjerujem da bi to jako dobro znala rasporediti, a isto tako, evo, predlažem, možemo se uključiti u projekat Šegrtsko srce, koja je obrtnička škola, provodiš neko vrijeme, pa da se taj novac preusmjeri za onima kojima je to uistinu potrebno, a 30% mislim da bi se mogli odreći kao stranke. Evo, to je nekako stajalište stranke HRAST. Hvala lijepo. Zahvaljujem, kolega Porjan, izvolite. Poštovani kolege, isto tako ćemo podržati prijedlog kolega laborista o smanjenju od 30% i smatramo da se taj novac može usmjeriti onima kojima je to najpotrebnije. Da li je to Šegrtsko srce ili se radi o djeci slabijeg imovinskog i materijalnog stanja ili se možda čak radi o djeci koja je nužna pomoć zbog bolesti, jer moramo se sjetiti da smo i u prethodnom mandatu svi zajedno podržali prijedlog kada sam dao za malog Patrika i Agustina da se odreknemo svi naknade sa jedne sjednice gradskog vijeća kako bi toj obitelji pomogli, pa evo na tragu toga ćemo isto tako podržati prijedlog. Poštovane vijećnice i vijećnici, i ja imam sljedeći prijedlog da se danas dogovorimo i prihvatimo ne ovaj amandman nego ovako kako je predočeno po dnevnom redu, a da se na idućoj sjednici dogovorimo i da se preusmjerimo određene sredstva za koje smatramo da su onome ko vidi grad, jer socijalna služba zaista zna kome treba, pa da onda svi zajedno se očitujemo kome ćemo dati na prijedlog socijalne službe koja to radi i koja najbolje zna kome je potrebno u našem gradu. Kolega Bosanac. Dakle, ja sad, poštovana gradonačelnice, ne razumijem ovo je uopće vaš intenciju. Kako se sredstva koja sjedaju na račun političkih stranaka mogu onda na sljedećoj sjednici preraspodjeljivati za neke druge potrebe? Znači, sredstva za rad političkih stranaka sjeda na žiro račun Hrvatskih laburista u Zagrebu. I kako ćete vi onda sa tog računa skinuti 30% i usmjeriti ga tamo gdje treba? Dakle, imamo sad ovdje amandman, ako ste vi za to, ako stvarno imate i trunku socijalnosti u sebi i socijaldemokracije, podržite sad ovaj naš... Anica. Molim da mi se vrijeme računa ponovno. Dakle, ako imate malo socijaldemokracije u sebi, podržite sad ovaj amandman. Uostalom, u lipnju prošle godine ste rekli, neki dužebrižnici samo kritikuju, ništa ne predlažu. Ako nešto predlože, mi ćemo podržati. Podržite. Pa će se onda tih 60.000 kuna moći preusmjeriti odmah, a na račun političkih stranaka će doći manje novaca. Jer kad jedan put sjedne na žiro račun laburista ili SDP-a, ne može se više od tamo onda preraspodjeljivati. Zahvaljujem.
A, kolega Ernest, izvolite. Pa evo, nije mi jasno u onom što je rekla gradonačelnica da neka mi danas ovdje podržimo onu odluku koja je nama predložena, a da će se onda kasnije naknadno vidjeti kako i kome će se ta financijska sredstva određivati. Pa ok, idemo se onda ovdje danas dogovoriti da ćemo ti 60.000 kuna preusmjeriti za Šegarsko srce. Ako jesmo za to svi zajedno. Ili za neku drugu namjenu. Točno da znamo za koju namjenu će ti novci ići. Da, to ide na račune političkih stranaka. Stranke same. Kao prvo, dragi kolege, morate znati da sredstva ne idu odjedanput. Prvo, ne idu odjedanput. Znači, idu po kvartalu. A rekla sam vam da dozvolite da sa stručnim službama našima odredimo da vidimo kome su ova sredstva najpotrebnija. Ako ste me shvatili. Jer ne ide se odjedanput, sav iznos ne dobiva politička stranka u Zagrebu. Znači, može se dogoditi da prvo polugodište određen dio i drugo polugodište nemate sredstva. Ili vezano uz raspodjelu koja će biti. Razumijete? A na stručne službe da odrade svoj posao i da vidimo kome ćemo taj iznos dati, a ne da se danas odredi kome ide, a uvjerena sam da ima puno građana kome se može dati. To sam ja rekla. Kolega Bosanac, prvi, ajde. Odi tamo, ne prosim. Odi tamo, ne reći. Ja ne znam, gospođo gradonačelnice, da li vi čitate odluku koja glasi godišnja raspodjela sredstava bez obzira u koliko se obroka donosi. Dakle, ovdje se radi o godišnjoj raspodjeli sredstava, da li ide u jednoj rati, u tri, u pet ili u deset rata. Sada donosimo koliko ćemo ukupna sredstva rasporediti i sada ih možemo smanjiti. Da, naravno, nećete smanjiti zato što to nije vaš prijedlog, nego je naš prijedlog, pa vi ne želite podržati dobre i konstruktivne prijedloge, nego ćete onda izmisliti možda svoj prijedlog. Dakle, ja nisam predložio kamo bi sredstva išla, jer ovo sad nije rebalans proračuna i o tome ne možemo određivati, nego sam samo tražio da se smanji za 30%. Ako vi ne razumijete da sad donosimo godišnju odluku o raspodjeli sredstava, onda je to loš problem. Onda morate ponovno tu odluku pročitati i vidjeti o čemu se radi. Dobro, ok. Zahvaljujem. Kolega Suvoj. Budeš ti, ali prije ruku. Nisi vidio. Nisi rekao. Stanemo malo na loptu, nema potrebe za povisivanjem glasa. Ono što bi stvarno bilo prekrasno jest odreknemo se 30%. Ja sam namjerno spomenuo gospođu Snježanu Jovanović, koja vjerujem da svoj posao radi jako dobro. Vi ste spomenuli, gospođe gradonačelnice, da znači da se rasporedi kome treba. U ovom trenutku ja sam spomenuo Šegarsko srce. To može stvarno biti netko ko je potreban, ali bi jako lijepo bilo u ovim trenucima da se mi odreknemo tih 30% za dobro onih kojima je to potrebnije nego nama. I to bi pokazalo ne samo, i gledajte, moje mišljenje da to nema veze ni sa Hrvatskim laboristima, ni sa Hrastom, ni sa HDZ-om, niti SDP-om, niti HSS-om, nego jednostavno građanima Koprivnice bi bilo apsolutno sve jedno tko je to predložio, nego bi dobili oni kojima je to napotrebni oko 60.000 kuna. To je smisao. A vjerujem da postoje ljudi koji će taj novac rasporediti na kvalitetan način. Evo, to je prijedlog Hrasta bio. Zahvaljujem. Hvala vam. Samo Ernest prije toga da se javi, izvolite. Redom moramo ići. Pa evo, slušajući prijedloge od gradonačelnice, ja želim reći samo par rečenica. Prvo, u ovom gradu imamo izvršnu vlast, imamo zakonodavnu vlast. Sve odluke, a ovo je odluka koja se donosi na gradskom vijeću, radna tijela ili stručne službe grada Koprivnice trebaju izvršavati.
One naravno da nama mogu predlagati odluke, ali smo mi ti na gradskom vijeću koji trebamo donijeti ovu odluku, a gradske službe i ostali su ti koji trebaju te odluke izvršavati. Znači, još jedan put apeliram, nemojmo ići kontra putem, znamo što je gradsko vijeće, znamo koja je to institucija i onu odluku koju ćemo mi ovdje danas donijeti, te službe će usprovesti. Nemojmo se gubiti po putu koje kome šta. Znamo da imamo zakonodavnu vlast i da imamo izvršnu vlast. I znamo što je gradsko vijeće i kako treba funkcionirati. Tako da apeliram da ako ćemo donositi odluku, onda ju donesimo ovdje, a oni koji trebaju neka to sprovedu na najbolji, najkvalitetniji način za one kojima je to potrebno. Zahvaljujem, Anica Desnica. Ja bih vas mogla 5 minuta dodati. Zahvaljujem, dajem. Slažem se sa ovom stankom, ali isto tako poslije ove stanke, 5 minuta koje tražimo, tražim predstavnike klubova, da se sastanemo nakon naše stanke. Dobro, dajem stanku 10 minuta, onda 5 minuta na zahtjev kluba vijećnika SDP-a.